mi o Tomislavu zapravo znamo jako malo. Ono što znamo svakako da je postojao, dakle to nije upitno, iako neki čak i to vole spomenuti kao ne znamo je li bio je svakako. Naravno, s obzirom na položaj Hrvatske unutar Austro-Ugarske monarhije. Prema Mađarima, ne, i Mađarskom kraljevstvu, koje je stalno inzistiralo na tome da je Hrvatska samo pridruženi dio Ugarskog kraljevstva. Je li se isto promijenilo do danas? Pa, mogli bi se neke paralele povući, ali ovaj put smo u poziciji ih ucjenjivati sa Janafom. Zašto slavimo 1100 godina Hrvatskog kraljevstva? Što je o kralju Tomislavu mit, a što znamo da se dogodilo? Zašto nacije uopće imaju potrebu stvarati mitove o svojoj prošlosti? Odgovore nam daju povjesničar umjetnosti, jedan glavni autor izložbe u početku bijaše kraljevstvo Dino Milinović i povjesničar Neven Budak. Dakle, što obilježavamo, profesore Budak, ove prošle i ove godine, znači na 925? Pa ja mislim da prije svega obilježavamo 100. obljetnicu, 1000. obljetnice Hrvatskog kraljevstva, jer mislim da je zapravo na neki način ljudima u svijesti više ta obljetnica od prije 100 godina, jer su tada postavljene spomen ploče posvuda po Hrvatskoj. Na kraju spomenik kralju Tomislavu trebao je biti postavljen tada, bio je postavljen kasnije. Dakle, na neki način ovo je, rekao bih, možda više reminiscencija na tu obljetnicu od prije 100 godina nego na stvarnu obljetnicu 1100. Ali zašto slavimo? Ja mislim da slavimo zato jer se neko sjetio da bi se moglo slaviti. A sad ćemo pitati Dina. Da, pa istina je da je ovo druga proslava u nizu nečega što su naši prethodnici vjerojatno vidjeli kao jedan kontinuitet. Kao što su u drevnom Rimu, mislimo, godinu osnutka vidjeli kao kontinuitet i to je doista onda trajalo sve do kraja Rimskog carstva. Prema tome, kad su oni zamislili to, a moram reći, mislim da je prva ideja bila već 1906. Družba braće Hrvatskoga zmaja, su vidjeli dakle, taj termin, taj datum 1925. tada kao nešto, mislim, što će dakle biti 1000. obljetnica. Ali nekako je logično, mislim, kao prvo, sigurno nisu mislili da će to biti jedina takva proslava. I čini mi se logično da jedan narod jedanput u 100 godina na neki način rekapitulira svoju povijest, jer u 100 godina se puno toga dogodi, puno toga zaboravi, puno toga prođe ispod radara, a osim toga 1925. recimo najveći događaj te proslave, osim postavljanja Tomislava spomenika koji je bio naknadno postavljen, je bila velika izložba na čak 4 lokacije u Zagrebu tada, ali koja je bila posvećena gradu Zagrebu i ulozi Zagreba u povijesti Hrvatske. I onda nekako bilo logično da sada 100 godina poslije i po prvi put u neovisnoj Hrvatskoj kažemo ok, ajmo napraviti korak dalje. Ajmo vidjeti da li možemo na neki način prikazati 11 stoljeća povijesti na jednoj izložbi. I onda je zapravo krenulo s time da imamo dakle jedan prostor u koji izložba treba ući, galerija Klovićevi dvori, pa je prvo bilo pitanje hoćemo li u Klovićevim dvorima dobiti jedan kat, onda smo rekli s jednim katom 11 stoljeća teško da možeš pokriti, onda smo rekli dobro koliko bi nam prostora trebalo i na kraju kad smo napravili jedan tematski scenarij, došli smo do toga da nam treba otprilike 30 dvorana i to je ono što sada imamo u Klovićevim dvorima, to su prvi i drugi kat cijeli i dio prizemlja koji je pomalo specifičan kao jedan appendix samoj izložbi, ali to je recimo bio onaj prostor s kojim smo raspolagali, mislim, i u kojem smo onda mogli ostvariti one scenarije koje smo si zamislili. Dobro, ja sam nešto mlađi, ne puno mlađi, blizu smo svi penzije, ali ja vidio sam te ploče, znači u Dubrovniku isto ploča na zvoniku i svugdje gdje odeš bilo je, znači neko sistematski su bile postavljene, gdje god bi kreto, Zagora, bilo gdje uvijek neko najmanje mjesto imalo ploču, 1000 godina Hrvatskog kraljevstva, i odnosno krunidbe kralja Tomislava i ona famozna Ivekovićeva, ali tako, krunidba kralja Tomislava s bombonjere krašu, ali tako. To je bilo nešto što čime odrastete i to vam se ureže kao, evo, to je činjenica. Ali što znamo o činjenica? Znam da ste puno puta to ponovili, pa... Da. Dakle, mi o Tomislavu zapravo znamo jako malo.
Ono što znamo svakako da je postojao, dakle to nije upitno, iako neki čak i to vole spomenuti kao ne znamo je li bio je svakako. Znamo da je 914. vladao sa titulom Dux, što danas prevodimo kao vojvoda, iako, moram reći, mi ne znamo kako su na hrvatskom jeziku glasile titule hrvatskih vladara. Dakle, može biti i možemo iznijeti argumente da je on sebe nazivao hrvatskim jezikom kralj već i tada. Potom imamo 925. godinu, tad Papa Ivan X. upućuje pismo Tomislavu i zahumskom knezu Mihajlu Viševiću i dalmatinskim biskupima. U pismu kojem se obraća Tomislavu titulira ga titulom Rex. I to je prvi puta da je jedan vladar nazvan sa jedne službene instance titulom Rex. Inače je ta titula zabilježena još otprilike 70 godina prije toga za Trpimira, jer je na Trpimirovom dvoru boravio jedan vrlo učeni benediktinac, Gočalk, koji je bio Sas po svom porijeklu, i on je Trpimira nazvao titulom Rex. Dakle, u njegovim očima on je bio kralj. Tako da mi danas jako formalistički gledamo na to nazivlje i mislimo da zato jer neko ima titulu Rex da je to bitno različito od onoga koji ima titulu Dux. Međutim, u srednjem vijeku nije to bilo baš tako. Dakle, to su dva podatka za koja sigurno... Ali postoje, znači najbitnije nema odakle te sumnje da nije postojao. Da, ne znam, to... Pa nije utemeljeno, dakle. Nije uopće utemeljeno, dakle to je sasvim sigurno da je postojao. Sad sve ono ostalo što mu se pripisuje, sve to se može na ovaj ili onaj način dovesti u pitanje. Naime, govori se o njegovoj pobjedi nad Bugarima. Ta pobjeda se odigrala vjerojatno 927. recimo. Njegov zadnji spomen je 925. Dakle, mi ne znamo je li on 927. bio živ ili nije, ili je to bio njegov nasljednik, ali mislim da to u konačnici nije važno. Važno je dakle da su Hrvati pobjedili Bugare. Sad je li vladar bio taj ili neko drugi, nije važno. Pobjeda nad Mađarima, podatak o tome potječe iz takozvanog ljetopisa Popa Dukljanina ili Kraljevstva Savena. Za koje kažete da je pun izmišljotina? To je jedna povijest jednog nepostojećeg kraljevstva koje je obuhvaćalo Hrvatsku, Bosnu, Srbiju i Crnu Goru, kad govorimo o današnjim terminima. Dakle, takvo kraljevstvo nije nikad postojalo i njime je navodno vladala jedna dinastija koja je po svojem podrijetlu bila Gotska i od 6. stoljeća nadalje je vladala. U jednom času se pretvorila u neku slavensku dinastiju i sve tamo do 1000. godine otprilike svi vladari tamo su izmišljeni. I tek od 1000. godine to se pretvara u povijest Dukljanskog kraljevstva i onda imamo stvarne osobe, stvarne vladare. Područje Crne Gore. To je današnje područje Crne Gore, manje više. Ne? Dakle, svi ti podaci koji se mogu smjestiti u razdoblje prije govora o toj Dukljanskoj dinastiji su uglavnom izmišljeni. Ajde, slušam, ali znači koji je, mi govorimo 1100, ali vi u izložbi pratite ono prije, tako? Apsolutno. Ajmo, vratit ćemo se na to poslije. Recimo, čini mi se da ovdje ipak treba malo na neki način, neću reći korigirati, jer kolega Budak je stručnjak za ovo razdoblje. Međutim, povijest i kroničari ovoga vremena, Pop Dukljanin negdje ga smješate u 12. stoljeće, povjesničari se slažu manje više, mislim dakle da Pop Dukljanin piše da bi dokazao prava dukljanske nadbiskupije u odnosu na ono što je tada posezanje dubrovačke nadbiskupije. Prema tome, netko ko piše s takvom namjerom neće izmišljati sve, već će se koristiti barem jednim dijelom onoga što misli da je ispravno, da je točno, jer inače u protivnom će ga i u njegovo doba svi na neki način zanemariti. Ono što je zanimljivo, recimo da taj svetopluk kojega on spominje i smješta tamo krunjenje na ravnicu kod Dalme, a to je bio povod za ono što ste Krešo spomenuli, Otona i Vekovića i njegovu krunjbu na Duvanjskom polju, taj svetopluk zapravo njega Pop Dukljanin nije izmislio. Arapski i perzijski kroničari njega spominju, ali ga spominju kao vladara jedne od dvije moćnih slavenskih država na području negdje južne Poljske oko današnjega Krakova. Ja, prema tome, mislim, on je dokazan. Pop Dukljanin ga je negdje pomiješao, mislim, dakle, neke izvore izvukao. On je povijesni vladar Velike Moravske.
Dakle, uopće nije upitno da je on povijesna osoba. Dobro, a ja sam prostite, ja sam je, htio reći, mislim, dakle, da u tom kontekstu, mislim, Pop Dukljanin očito, mislim, fabricira svoju povijest iz nekih postojećih detalja. Ja? On nije jedini. U isto vrijeme u 12. stoljeću, recimo, Geoffrey of Monmouth priču o kraljevima Britanije. Jel? I tamo, mislim, je zapravo najrazrađenija legenda o kralju Arturu, jel, koja se stvarala kroz stoljeća. Jel? I on isto tako radi istu stvar. Kralj Artur postaje tko? Postaje Konstantin Veliki, rimski car iz 4. stoljeća. Hoću reći, ono što je zanimljivo u povijesti, da kako da se držimo činjenica, ali povijest je, mislim, pogotovo to vrijeme sastavljena kako od mitova, tako i od stvarnih činjenica. Ispreplitanje jednog i drugoga i zadaća povjesničara da ih na neki način različi je najzanimljiviji dio te srednjovjekovne povijesti po meni. Naravno, dakle, kad smo kod Popa Dukljanina, tamo ima i nekih drugih koji su povijesne osobe. Dakle, ostrogorski vladar Totila je postojao, nije upitno da je postojao, samo nije vladao tim kraljevstvom o kojem govori Pop Dukljanin. Tomislav, mi možemo reći da, Tomislav kao osoba je postojao. Samo vladari u toj dinastiji o kojoj govori Pop Dukljanin prije Tomislava i vladari poslije Tomislava su svi nepostojeće osobe. Nijedan nema nikakve veze sa hrvatskim vladarima niti 9. niti 10. stoljeća. A taj Tomislav, usput budi rečeno, dakle postoji nešto što se zove hrvatska redakcija ljetopisa Popa Dukljanina ili hrvatska kronika, kako ju više volimo zvati, koja manje više slijedi isti tekst kao i Pop Dukljanin, tamo do 1000. godine. Samo umjesto o kraljevstvu Slavena govori o Hrvatima i tamo se ne spominje Tomislav, tamo se spominje Polislav na tom mjestu. Dakle, u hrvatskoj verziji tog teksta nema spomena o Tomislavu. Tako da, moram reći, ne vidim niti jedan jedini argument u prilog tome da je taj Tomislav koji se spominje kod Popa Dukljanina stvarna osoba i da događaji koji su tamo opisani su stvarni događaji. Govori se o njegovim pobjedama nad Mađarima, međutim mi imamo kroniku Andrija Dandola iz 14. stoljeća koji govori o 2 provale Mađara do mora, negdje možda ne baš u Tomislavovo vrijeme, ali otprilike u to vrijeme. Dakle, ne govori se o pobjedama Hrvata nad Mađarima, nego se dapače govori o mađarskim provalama u Hrvatsku. Tako da mislim da te podatke kod Popa Dukljanina ne možemo koristiti. Dobro, mi smo se sada recimo koncentrirali na Popa Dukljanina, premda Popa Dukljanina, na primjer, u ovoj konkretnoj izložbi ovoga gore nitko ne navodi kao jedan relevantni povijesni izvor. Samo sam htio reći da je povijest, ako ju gledamo samo kroz činjenice, zapravo jedan kostur bez mesa i bez onoga krvotoka, i mislim da smo davno već odustali od toga da one mitove koje je povijest stvorila eliminiramo kao dio, mislim, dakle, one naše jedne naracije, mislim, koja bi danas, recimo, bila pretočena, na primjer, u ovu izložbu, nešto poput toga. Ja? Prema tome, ti mitovi s vremenom postaju dijelom povijesti. Recimo, u tom kronici hrvatskoj, koju je Marulić preveo na latinski, ako se ja dobro sjećam, tamo se po prvi put bilježi ona Zvonimirova kletva. Ja? Zvonimirova kletva, mislim, dakle, proklinjanje hrvatskog naroda, jer su ga ubili na Saboru na poljani 5 Cvikvinah kod Knina. Arheologija je, recimo, dokazala da na toj poljani doista postoji 5 crkava. I to iz rano srednjovjekovnog razdoblja, dakle iz razdoblja Hrvatskog kraljevstva. Je li to znak da je Zvonimir doista, dakle, tamo podlegao nekakvom nasilnoj smrti ili nije, je druga priča. Međutim, mi imamo nekakve paralelne povijesti, mislim, koje u nekom trenutku ulaze u narativ. Recimo kod Šubića, 13. 14. stoljeće, Zvonimirova kletva, ili, na primjer, epitaf Mladena drugoga u Trobirskoj katedrali, ono kako je on sastavljen, upućuje na to, dakle, da Šubići u tom trenutku koketiraju, da kako, sa nasljeđem ovih hrvatskih kraljeva, mislim, i da se reference na tom epitafu odnose na tu kletvu. Dakle, ta kletva, bez obzira bila izmišljena ili ne, postala dijelom povijesti koju se kasnije nadovezuje. Nemamo dilema oko toga. Znači, mit s vremenom... Da, ali hoću reći, mislim, nekako malo volio bih, ja sam i književnik, no? Pišem i povijesne romane, volio bih ne da zamijenimo, da kako, činjeničnu povijest, mislim, sa literaturom poput Eugena Kumičića ili Šenoje, ali da malo tu povijest shvatimo kao nekako živo tijesto, kao nešto, mislim, iz čega se u konačnici peče, mislim, dobar kruh,
Jer inače, mislim, zapravo ćemo obijati ljude sa jednim šturim činjeničnim podacima koji zapravo nisu sada bitni. Dobro, ali to je bila ideja izložbe, zar ne? Vi ste, što ste htjeli sa konceptom napraviti? Apsolutno predstaviti, mislim, ono kako povijest danas vidi tih 11 stoljeća. Ali je samo 11, znači ja imam izazov malo da vidim kad ljudi krate, onda kažu da je samo to 11 stoljeća Hrvatske države gdje dolazi možda do te zabune. Dobro, rekao bih ovoga, to je kolega Budak ovoga spomenuo. Naravno da imamo razdoblje prije. Naravno da hrvatska državnost počinje u 9. stoljeću i sami ste rekli, mislim, spomenuli Gočalka i njegovog spomena Trpimira kao kralja. Ja? Da, kako da počinje? Mislim, dakle, recimo prva dvorana na uvodu u izložbu, mislim, koju smo nazvali ishodišta, je susret sa antičkom civilizacijom. Mislim da bez jednog, to je da kako, tek nekoliko predmeta koji sugeriraju ono, mislim, što je bitno u tom susretu. To je jedan početak akulturacije na području najrazvijenije civilizacije Mediterana toga vremena, ako ne i svijeta. To je susret s čime? To je susret sa pismenošću, na primjer. Onaj susret sa latinskim slovima, mislim, koji Rimsko carstvo ostavlja ovoga na sve strane, i prvi susret Slavena i Hrvata, mislim, sa pismenošću. I onda, poanta, recimo, te izložbe, ja mislim da smo razgovarali o tome i da ste vi pravilno uočili, mislim, dakle, jedan smisao te izložbe je naći točke kontinuiteta. Onda je netko koji je pažljivo pogledao izložbu, taj će u pretposljednjoj dvorani 19. stoljeća vidjeti, mislim, da taj latinski prestaje biti službeni jezik u Hrvatskom saboru 1847. godine. To su te nekakve poveznice. Ta izložba nije kronološko redanje artefakata, mislim, koji bi sada pratili, mislim, dakle, nekakav hod kroz povijest. To je povezivanje nekih smislenih cjelina u jednu veliku ideju, rekao bih. Tako ja to vidim. Da, dakle, kad smo na tih 1100 godina, mislim da to nije toliko stvar sad same izložbe, nego uopće koncepcije ove obljetnice, proslave. U 19. stoljeću, kad se inzistiralo na počecima Hrvatskog kraljevstva, onda je, naravno, s obzirom na položaj Hrvatske unutar Austro-Ugarske monarhije, prema Mađarima, ne, i Mađarskom kraljevstvu, koje je stalno inzistirala na tome da je Hrvatska samo pridruženi dio Ugarskog kraljevstva. Je li se isto promijenilo do danas? Pa mogle bi se neke paralele povući, ali ovaj put smo u poziciji ih ucjenjivati sa Janafom. A u ono doba nismo imali takvu mogućnost i jedino što je Hrvatima tada bilo na raspolaganju su bili povijesni argumenti, dakle pozivanje na povijesno pravo. I onda je naravno bilo važno inzistirati na tom kraljevstvu koje bi bilo al pari Ugarskom kraljevstvu. I pošto se onda gledalo formalistički kao i danas na te titule, pa je onda titula Rex, značila kralj, trebalo je dakle obilježiti početak Hrvatskog kraljevstva kao važnu stvar. I to se još može razumjeti 1925. s obzirom na položaj Hrvatske tada unutar tadašnje države. Međutim, danas inzistirati na tome kao na nekom početku nečega, to znači de facto eliminirati možda najsjajnije razdoblje hrvatske povijesti, to je razdoblje 9. stoljeća. Kad se stvara Hrvatska država, kad imamo vladare poput Trpimira, koji je stvarno utjecajan vladar ne samo u Hrvatskoj, nego i šire. Imamo Domagoja, imamo Branimira, dakle nekoliko važnih vladara, koje smo zapravo sad... Ali vi ste ih uključili u izložbu. Oni su uključeni u izložbu, da, velim, nije to toliko stvar izložbe koja ima taj naslov koji opet sugerira nažalost da je početak... Dobro, 1000 godina Hrvatskog kraljevstva je jako precizno, Znači, referira sam 925. I ovo, ja bi se složio u istinu da radimo možda, svima je svježi ovih 100 godina, proslava prije 100 godina, zbog tih ploča i svega, i onda je to... ali zanimljivo kako mi ostaje, u uhu mi ostaje... Ali Krešo, recimo, znate što, ja ne znam, kao antičar, ja znam da u svakoj knjizi još i danas mogu naći na podatak da je Rim osnovan 753. godine. I nitko ne dovodi u pitanje nešto što nigdje, apsolutno nigdje nije dokumentirano. Zašto? Jer narodi, rekao sam nacije skoro, jer narodi uspostavljaju za sebe ono što su središta sjećanja. Ono odakle izlaze. Zato na Rimskom forumu imate umbilicus mundi. To je pupak svijeta. Za njih tu počinje svijet. 753. za njih počinje povijest.
koja će se kasnije razvijati. Dobro, ali mislim da to se tu slažemo, Ali mislim hoću niko ne dvoji taj 925. Ne, ja bi samo htio, ali Rimljani ne kažu da počinje povijest sa prvim rimskim carem. Niti Ne, kažu ali da ovo počinje je sa rimska. prvim konzulima. Ali 753. je simbolička Nije godina, to je moja početak. poanta. Da. To je moja poanta. Pa u Ona redu. nije dokazana. Zašto mi ne kažemo kad se prvi puta pojavljuje hrvatsko ime i kad se prvi puta jedan vladar naziva vladarom Hrvata, mislim, zašto nam to nije? Kad je to? Tu sad jednako kao sa 925. Eto vidite. Ali isto Da, kao sa znam. Ajmo 925. čuti. Ok. Stvar Da. dogovora. Dakle, ta se titula spominje u Trpimirovoj darovnici, koja je datirana indikcijom, a ne godinom od utjelovljenja. Indikcija je način ciklus od 15 godina, gdje se godine računaju od 1 do 15, pa onda opet iz početka, i godinom vladanja kralja Lotara u Italiji. Ne? Iz toga naravno proizlazi da se povjesničari moraju odlučiti o kojoj se godini po današnjem računanju vremena radi. Dugo vremena je bilo ustaljeno da je to 852. U zadnjih nekoliko godina većina povjesničara koji se bave time se opredijelila za ranije datiranje. Neki kažu 840, a 41, dakle svejedno. Kao što smo se dogovorili da je 925. godina kad je Tomislav okrunjen, iako taj podatak ne postoji nigdje, tako smo se lijepo mogli dogovoriti da je 840. ili 842. godina kada se prvi puta javlja jedan hrvatski vladar koji vlada Hrvatskom. Da, ali ovo se dogodila jednostavno prilika i odnos prema Mađarima, i ilirski pokret, dizanje Hrvatske države. I jednostavno ovo je naš mit, ajmo reći, naš izgrađeni mit s tom svrhom. Pa sigurno, ako smijem ovoga sada reći, prema tom sam nevjerni, sami ste rekli, dakle, je li 852, 841, 843, već tu se povjesničari ne bi mogli dogovoriti. Jel? Ovo me sve podsjeća na onaj trenutak kad su 2000. u Saboru, kad je koalicija došla na vlast poslije HDZ-a, jedna od prvih stvari koje su napravili, sjećam se, škrabalo je to jako onako lijepo uobličio, promijenili datum Dana državnosti. Desilo se da smo izgubili jedan simbolički datum koji možda doista, mislim, nije povijesno bio najutemeljeniji. Umjesto toga smo dobili nekakva dva datuma oko kojih više nitko nije znao, mislim, čemu služe. Hoću reći, jedan simbolički datum koji je određen prije 100 godina, možda su pogriješili, možda su mogli izabrati neki drugi, ali su zabrali upravo taj. Ima smisla po meni. Između kneževine i kraljevine. Mislim da se svi slažemo da ima smisla, samo pričamo Ali hoću reći, ali hoću reći, kad ste jednom odabrali taj datum, onda ne moramo danas 100 godina poslije toga raspravljati o tome zašto su svi koji su danas mrtvi izabrali upravo taj datum. Ja mislim da je to kontraproduktivno. Mislim da sami sebi na neki to je upravo zadaća povjesničara, da objasni zašto su odabrali taj datum u to vrijeme. Ali ne to da ga mijenjate naknadno, mislim. Nećete povjesničari. 925. godine, samo da spomenem. Da, nije ideja mijenjati, ja samo pričam o činjenicama. Ma ne, ali to vodi prema tome. To vodi prema tome, ipak. Dakle, to vodi prema tome da hrvatska povijest bude još 80 godina starija nego ju danas prikazujemo. Ja ne vidim koja je šteta u tome, ja vidim samo korist, ali dobro. A inače, 925. godine je okrunjen prvi engleski kralj, Ethelstan. Englezi su prije toga imali kraljeve, ali oni nisu bili okrunjeni. Ovaj se okrunio. Je to onaj famozni kamen što stave ispod kralja? Nije to iz tog vremena, nije sačuvan, ne? Nitko u Engleskoj ne obilježava, niti je obilježio 1000. obljetnicu, niti 1100. obljetnicu, jer ta činjenica krunidbe nije ništa bitnoga značila u karakteru vlasti. Dakle, kraljevi su bili prije toga, kraljevi su bili poslije toga. Dobro, ali mitovi su praktični i koristimo... Ali ovo bi, ne znam, ovo čovjek, mislim, moram reagirati na ovo. Dakle, Englezi koji praktički svakodnevno slave, mislim, svoje kraljeve, svoja kraljevstva, nemaju potrebe za tako neće, mislim. Oni, dakle, mislim, su jedna nacija, mislim, koja od vremena Etelstana i puno prije, osim one upada onih pljačkaških Normana, jeli, smjene dinastije, koji, mislim, imaju jedan kontinuitet gdje nije potrebe, nema potrebe, mislim, slaviti takve stvari. I lijepo ste sami rekli, mislim, dakle, onaj kontekst u kojem je nastala ova proslava 1925. da je bio politički bremenit, odnosno politički, mislim, itekako važan. Ja? Englezi nemaju nikakve potrebe, kao i neke druge velike nacije. I onda kada kažete Englezi to ne slave, Francuzi to ne slave, Njemci to ne slave, jasno, ali slave neke svoje druge mitove. Ali slave svoje druge mitove, mislim, Englezi svaki dan svoje mitove, mislim, pa gledajte, mislim, od kriminalističkih serija koje gledamo, Endeavour, Bloody Moors, mislim, tamo u Oxfordu, u svakoj epizodi oni nešto slave, na jedan određeni način, neverne.
Pitanje je zašto, pitanje je zašto mi ne slavimo druge vlade. Ali mi ne dovodimo ništa u pitanje. Mislim da smo tu svi slažemo, to je naš mit, mi ga samo malo pričamo o njemu, da što je mit, ali što Krešo, su činjenice. puno puta se postavilo pitanje tijekom prošle godine zašto obilježavamo tu godinu. Dobro, meni je drago da o tome razgovaramo između ljudi, mislim, koji o tome nešto znaju. Ja? Ali se u javnosti stvorio dojam, i možda već dugo ovoga postoji, a ja mislim da smo mi dijelom za to krivi, da je gore sve izmišljeno. Kad je došao predsjednik Milanović gore na izložbu, ušao je onako s onim svojim hodom, kaže da vidimo šta ste vi tu isfabricirali, otprilike tako. Međutim, onda je ostao 4,5 sata na toj izložbi, jer se onda bazira, mislim, na artefaktima i na činjenicama. Hoću reći da jednostavno nema razloga i smisla propitkivati nešto što je prije 100 godina napravljeno. Nećemo sada promijeniti taj ali samo pričamo, pa profesor je bio 2 puta na izložbi, ti si je postavljao, dakle, i svakome radimo ovu emisiju da bi preporučili odlazak na ja mislim da mi moramo upravo sve propitkivati. Da je to zadaća povjesničara, da sve uvijek propitkuje. A ne da pristaje na nešto zato jer je to tu, pa tako onda sad za sva vremena treba biti. Dobro, ali mi to proslava 1925. je bila jako važna jer je to još uvijek bilo vrijeme konstituiranja hrvatske nacije. Dakle, mi možemo zamišljati da su Hrvati kao nacija postojali od ne znam kad, ali moderna hrvatska nacija se formira u 19. stoljeću. I to je bio dug proces koji, evo, neki autori tvrde da su zapravo Dalmatinci se uključili u korpus hrvatske nacije tek zahvaljujući Stjepanu Radiću i njegovim aktivnostima u međuratnom razdoblju, dakle upravo u vrijeme te izložbe. I naravno da je ta izložba u to vrijeme bila vrlo važna za konstituiranje hrvatske nacije. Je li nam danas ta izložba važna za naš osjećaj nacionalne pripadnosti? Pa meni, čim se neko buni jest. Čim se neko buni jest. Ne bih rekao. Ne, zašto? Mislim, dakle, možemo bilo koju obljetnicu slaviti iz hrvatske povijesti. Bilo kakve izložbe raditi, zašto baš ovu? Zašto ne slavimo, ne znam, velim, ovo što smo mogli slaviti. Početak hrvatske države, prvi spomen hrvatske države. Ali onda radite zašto upravo Zvonimira ne obilježavamo? Mislim, 1075. godina je godina Zvonimirove krunidbe. Dakle, mogli smo prošle godine imati isto tako obljetnicu. Neki kažu da je to 76. Dobro. Oko Tomislava smo se dogovorili 925. Ali kako je, moram prvo reći jednu tehničku informaciju, znači Špica s Macanom je jedni podcast koji se može gledati, slušati i čitati u suradnji s informativnim portalom Pogled.hr i najvažnijim hrvatskim regionalnim medijima, dakle Novi list, Glas Istre, Glas Slavonije, Zadarski list. Skenirajte kodove koje vidite na ekranu kako se pojavljuju, tako da otvorite kameru pametnog telefona, usmjerite prema tom kodu i dobit ćete te dodatne informacije. Imate link, poveznicu na kojoj ćete biti razne dodatne informacije o gostima, tekstovi i ostalo sve što vas zanima, što ne možemo sve reći u emisiji. Sad možemo okay, htio sam ako ja smijem ovoga. Naravno, da. Dakle, puno toga je stvoreno, dakle, kad vi kažete Nevene, zašto nam trebaju ti mitski datumi? Ja bih to nazvao simbolički datumi. Njih nije dobro mijenjati. Uspotrijebio sam ovo usporedbu. Dan državnosti je dobar primjer meni. Iako je svježi, ali možemo pričati. On se nikada nije vratio na onu razinu na kojoj je bio 90. godina. Zbog tih seljenja. Sad, zamislite, sad recimo nećemo ga slaviti, mislim, 25. godinu, već ćemo slaviti 841. Dakle, opet mijenjamo nešto i to u ljudima izaziva jedno nepovjerenje. Jedan krojač kod kojeg sam bio, mislim, kad sam mu rekao hoćete doći na izložbu, on kaže, ma to je onako sve izmišljeno. Hoću reći, naš posao je daleko od toga da je gotov, daleko od toga da je ta država formirana. Mislim, ona postoji na nekim simboličkim trenucima, ali činjenica da se mi toliko zadržavamo oko Drugog svjetskog rata i oko Za dom spremni i Smrt fašizmu je i pokazatelj da nama nedostaje jedna solidna baza. A još ću reći ovo kad govorimo o elementu, dakle, kao moderna nacija, Hrvatska nastaje u 19. stoljeću, sigurno. Ali taj etnos, mislim, taj narod postoji u 9. stoljeću, kad je onaj tamo knez Hrvata, Dux Croatorum, kada Marulić kaže da će pisati. Pa je, znam, ali mislim, isto tako ste rekli da mislim nastajemo kao nacija, ili ljudi to doživljavaju tako, Nevene, da
nastajemo kao nacija u 19. A stoljeću. naravno, Znam da sve vi europske mislite tako. nacije nastaju u 19. A stoljeću. za koga To onda se- Marulić kaže da će pisati na hrvatskom jeziku, mislim, 1501. Jedno godine je osvojio etnički, Dike. jedno je etnički identitet, a drugo je dobro, nacija. mislim, ali vi to su to- različite stvari. Pa mislim, Ja se mogu to su složiti osnovne oko stvari u toga. Dobro, sociologiji. jesmo li ono stoljeća 7. Kako tu ste rekli da su današnje verzije su nešto drugačije. Znači, Hrvati su tu, da se vratim na tu raspravu, Hrvati su tu od kada? Hrvati su tu od 9. stoljeća. Prije toga nema spomena Hrvata, prema tome ne možemo govoriti o Hrvatima prije 9. stoljeća. Znači 840 koja, kad nam je to prvi spomen? Pa, dobro, dakle, taj prvi spomen je u Trpimirovoj darovnici. To ne znači naravno da su taj dan... Ne, bili su i prije, ali to je bili to su i negdje. prije. Ne znamo točno koliko prije, ali sve govori o tome da su okolnosti da se stvori jedan etnos koji se naziva hrvatskim etnosom bile stvorene upravo početkom 9. stoljeća, nakon rata Karla Velikog sa Bizantom, kad naše područje dolazi pod vlast Karolinga, Karla Velikoga, i tu se stvara jedna politička cjelina koja je pod vrhovništvom Karolinga, ali ima svog vlastitog duksa, dakle čovjeka koji stoji na čelu toga, i taj duks dolazi iz redova Hrvata, tih koji se nazivaju Hrvati. A to bi bilo kao ratnič, kao što ste rekli. To je vjerojatno, mislim, kako danas pretpostavljamo, to je jedna skupina ratnika koja se označavala tim imenom. Što je to ime značilo, to ne znamo. Dakle, nažalost, lingvisti do dana današnjega nisu uspjeli razriješiti podrijetlo tog imena. Znamo li za druge? Znamo li za Srbe? Ili znamo? Ne. Znači, srednji vijek je to gdje nemamo dovoljno informacija. Naravno, dakle, to vrijedi za sve europske narode. Okay. Neki, poput Francuza i Njemaca, imaju naravno više izvora jer su veći. Ne? Ali svi imaju problema s tim da ima premalo izvora kad je riječ o ranom srednjem vijeku. I naravno da je tu sve podložno onda različitim interpretacijama, da ne znamo točne datume, uvijek za neke stvari znamo, ali za neke koje smo danas spominjali ne znamo. Međutim, ono što je nedvojbeno i neupitno, to je da hrvatski etnos u nekom obliku postoji u 9. stoljeću i da postoji u kontinuitetu do dana današnjega. Ovo drugo je pitanje kad se taj etnos pretvara u naciju. Ali ne znamo kojim su jezikom govorili. Znamo otprilike kako pa su znamo pisali. da su govorili, ne zašto, pa govorili su hrvatskim jezikom. Da, ali je li znamo kako je izgledao? Znamo li tako oko osnove? Imamo podcast u hrvatskom i... Pa imamo, mislim da, Bašćanska ploča je najstariji spomenik iz kojeg se već može vidjeti. Dosta različito od ovoga, ne bi se razumjeli danas. Pa naravno, pa to vrijedi vade za sve jezike. Filolozi, mislim, vide tako nekakav zajednički slavenski, mislim, a onda sa doseljenjem da kako na različitom području se razvijaju različite redakcije toga, jel? Da. I koje onda završavaju, mislim, da kako u konačnici ali onda u 19. je ta velika jezikom, bitka i protiv Mađara za ilirski pokret i sve događa. To je političko formiranje današnje. Ali Krešo, ne, mislim da ljude ne smijemo zbunjivati. Dakle, mislim, svi su učili, ja sam još učio u školi, da Slaveni dolaze zajedno sa Avarima, da ruše Salonu, da ruše Epidaur, mislim da zapravo osvajaju čitav balkanski poluotok početkom 7. stoljeća. O tome onda piše Konstantin Porfirogenet. Sad Konstantin Porfirogenet jest još jedna od povijesnih konstrukcija, puno sofisticiranija od onoga popa Dukljanina, ali isto tako konstrukcija. Međutim, tu se iščitavaju sad različiti odnosi snaga između Bizanta, između Franaka, međutim je činjenica da on govori o doseljenju Hrvata u vrijeme koje odgovara 7. stoljeću. Prema tome, ja ne znam, ja sam čitajući o svim tim stvarima stekao dojam da zapravo govorimo o dva vala, od kojih je onaj odlučujući, onaj oko vrijeme Karla Velikoga, dakle u 9. stoljeću, kao što se rekli, ali ljudi se sjećaju, ja se sjećam da su nas učili i činjenica je da je rimska provincija Dalmacija propala početkom 7. stoljeća. Jesu li to bili samo Avari onda, koji su onda poslije Hrvati protjerali, jesu to bili Slaveni i Avari, na koji su se onda poslije nadogradili, dakle, još jedan val ovoga seobe i to tamo negdje iz onoga kraja gdje je Svetopluk imao svoju državu, jel, tamo negdje, dakle, Južna Poljska, Češka. To je pitanje. Međutim, ne možemo, ja mislim, sada ljudima reći samo ovo tu. Evo, bez obzira, mislim, što to u konačnici, mislim, dakle, za pitanje razvoja hrvatske državnosti zapravo sve jedno, jer prije 9. stoljeća nema nekih tragova. Što bismo im trebali onda reći? Pa, trebali bi reći, mislim, objasniti dobro, mislim, kako to da onda početkom 7. stoljeća prestaje, mislim, život u rimskoj provinciji Dalmaciji, život u smislu izvan onih utvrđenih gradova, kako to da 641. dolazi
Opat Martin u misiju, Ali- otkupa zarobljenika. ali Ko su ti gdje- dakle, ljudi koji gdje su- osvajaju rimsku Gdje su provinciju? argumenti da život izvan gradova prestaje? Pa dovoljno je čitati, dakle, taj opis, dakle, misija Mislim, Opata postoji, Martina, osim povijesnih izvora i 641. povijesti, 642. postoji nešto da. što se zove arheologija, Dobro. koja koristi materijalne izvore koji nisu podložni toj vrsti interpretacije kao povijesni. Dakle, arheologija ne govori o prestanku života izvan gradova, ne govori o razaranju gradova, ne govori o prisutnosti avara u ovim krajevima. Ali govori o novom sloju stanovništva. Ne. U 7. Arheologija. stoljeću ne. U 7. stoljeću stoljeću. ne. Pa gdje su ti grobovi Dobro. novog Tako su nas stanovništva? učili, evo sad, Tako zato su nas- Pa tako su mislim, i mene znate još što, učili, taj da, argument, da, tako su da, nas da, učili. da. Ne, u Mislim, redu, nego... Ako ćemo se držati toga kako su nas učili prije 50 godina, onda ukinimo znanost. Pa To dobro, navredi za sve znanosti, onda šta? Onda, ali mislim, onda Nevene to podrazumijeva da ćemo mi onda, dakle, uzeti, sad staviti na stol Konstantina Porfirogeneta i preispitati ga, rastrančiti ga, to i reći radimo- zašto Konstantin laže kada kaže, da su Ali- Hrvati došli tamo u ali vrijeme Nino, Heraklija. to povjesničari rade već 150 godina. Pa dobro, okej, I samo danas, ljudi i za to danas ne znaju. uglavnom niko od stručnjaka ne vjeruje tome što Konstantin piše. I znamo zašto piše tako. A ako se tako strašno hoćemo držati Konstantina, koji je Tomislavov suvremenik, a kako to da ne spominje Tomislava? Ako je to tako važno Dobro, osoba ali Tomislav je postoje, nemojte mi sad... da, nemojte sad Ne, zbunjivati nego ljude, samo svi hoću skupa. reći, ako se hoćemo pozivati na Konstantina, koji piše u 10. stoljeću u vrijeme Tomislava, i pozivati se na njega kao izvor za stvari koje su se događale navodno 300 godina prije toga. Ja samo kakav je to kažem, izvor? Dakle, ja ne mogu vama proturječiti ovdje. Ja samo kažem, A, mislim ni da smo nemojte. odrasli, ne, ali mi smo odrasli na jednom, nazovimo to mit. Pa Nazovimo dobro, onu pa- misiju Opata Martina koji dolazi otkupiti zarobljenike i pokupiti relikvije. Dakle, pokupiti relikvije iz cijele jedne provincije znači da tamo nema više kršćanskog života. To znači to. Prema tome to znate i vi dobro, jednako dobro kao ja. Prema tome nešto se dogodilo, ali onda ljudima treba reći, dobro, što se dogodilo u tom 7. stoljeću? Nastavljamo živjeti po starom. Kako to da u Saloni više nema tragova života nakon prve polovice 7. stoljeća? Kako? Evo, to me sad... Kako o to tome da se Epidaur, sad- mislim, ne o postoji tome da se sad odjednom počinje imamo, da, raspravljati, je li doista nema tragova života nakon prve Ma, polovice slušajte, 7. to je- stoljeća u Saloni, je- ili ih ipak ima. To je isto kao ono, sintagma Rim nije propao, pa se onda lijepo, da kako, ciklički se javljaju te interpretacije, pa dođe Ward Perkins koji kaže Rim je ipak propao, i onda navede, cijeli niz podataka iz kojih je vidljivo, da se stvar urušava, kao što je vidljivo iz urušava Salone se, pa arheološki to- da se pa- stvar pa urušava. naravno. Dakle, objasnimo Jedno je ljudima, jedno je urušavati, sa drugo je ne. Urušava se zato jer su prethodili ratovi sa Gotima koji su nanijeli velike štete. Justinijanska kuga koja je decimirala stanovništvo. Ekonomska kriza teška koja je upropastila ekonomiju. To su sve razlozi zašto Ali Salona istovremeno za vrijeme propada. Justinijanske kuge nastaju najveće i najljepše bazilike u Saloni, bez obzira na to. Evo, kako to pomiriti. Hoću reći- Zato jer politika intervenira ne na taj ulazim, način. dakle, sad stvarno Dakle. u ovoga što je, čini mi se sad doista pitanje, posla povjesničara. Hoću reći da mi ljudima koji vjeruju da smo pola toga izmislili, ne govorim sad o izložbi, govorim općenito, dakle, o povjesničarima, ne objašnjavamo dovoljno jasno, ono što bi ljudi trebali znati. I onda se povlače iz ovih naših humanističkih disciplina i jednostavno, evo, kažu, ma to je sve izmišljeno, onaj tamo nije postojao, evo. Ali ovaj mislim, nije baš postojao smo i se ovdje tako dalje. složili, temelj vaše izložbe, znači 925. i Tomislav, tu nema dileme. Ne znam ko je stvorio tu priču, ali... Stalno se pozivaju dakle, oni koji imaju nešto kritički reći o tome, 920 na 925. godinu. Nitko, niti na toj izložbi, ja mislim nitko od povjesničara danas ne kaže da se Tomislav krunio 925. godine na Duvanskome polju. To je samo Najvekovićeva slici. To je kod popa Dukljanina možda, jel? S obzirom na da ga ne spominjaju, to je samo Najvekovićove slici. To je u jednom imaginariju kraja 19. stoljeća, početka 20. iz razloga koje je Neven već objasnio. Jel? Ali to je jednostavno jedan dio, dakle, one priče, koju ovoga moramo poznavati. Dobro, mislim u zadnjih 5 minuta ovog dijela koji ide na televiziji bili ste mi dinamični i onako suprotstavljeni na moment, ali dobro, ali mislim da smo jedinstveni oko toga da imamo povijest od
kad imamo 9. ali znači imamo dugo postojanje Hrvata tu, povjesničari to istražuju stalno, imaju nova saznanja, neka se potvrde, neka se demantiraju, ali smo tu od te stoljeća 9. Ja bih nešto drugo rekao. Nismo mi tu od 9. stoljeća. Od 9. stoljeća su tu oni koji su se nazivali Hrvatima. Mi smo nasljednici onih koji su tu bili prije toga. Dakle, stanovnici antičke Dalmacije su naši preci. Dakle, mi smo i ti. Mi smo i potomci onih koji su bili tu prije nego su Rimljani došli. Sve smo to mi. Samo se od 9. stoljeća nazivamo Hrvatima. Prije toga smo se nazivali nekako drugačije. Ali to smo mi. Mi smo nastali miješanjem starosjedilaca sa ljudima koji su dolazili i u doba Rimskog carstva i nakon propasti Rimskog carstva i puno kasnije. Dakle, sve smo to mi. I naša povijest ne počinje sa 9. stoljećem. Naša povijest počinje ranije. Zato je u redu da izložba počinje sa antikom. Jer naša povijest počinje od ranije. I da kažem odmah, ja mislim da je ta izložba jako korisna, jako informativna i dobro je da je napravljena. Moje primjedbe su išle na neke koncepcijske stvari. Ovo mi je drago što ovo čujem, jer to nisam čuo recimo u vašem nastupu nedjeljom u 2. Meni je drago, mislim da ste to rekli, meni je drago da se slažemo oko toga, ja mislim da bi bilo dobro da ljudi to vide jer je to korisno. A druga je stvar, mislim što mi možemo raspravljati. Meni je, pardon. Ne, to ćemo ti u ovom drugom dijelu. Sad jer idemo pre kraja, pa sam htio iskoristiti poziv. Izložba je produljena do 15.3. Tako je. Preko 40.000 ljudi je do sad vidjelo, pa da iskoristiš ovi zadnje 2 minute da ih pozoveš. Dakle, zašto bi trebalo doći do 15? Velike su gužve, dakle, bolje radnim danom nego vikendom, je li tako? Pa izložba je otvorena svaki dan, osim ponedjeljkom, od 11 do 19 sati. Ima puno grupa, ima puno škola, dolazi tamo i zna biti gužva. Prema tome, činjenica je da je bolje doći, možda, ma koji put je bolje doći i preko vikenda, ne mogu reći, stvarno, to ovisi već. Ali mislim da bi ljudi jednostavno trebali vidjeti izložbu, zato jer, kao što smo razgovarali, u najmanju ruku svaki 100 godina ajmo malo rekapitulirati što je to što znamo o sebi. Po onom principu koji je stajao na Apolonu hranu u Delfima, upoznaje samoga sebe. Ja mislim da to vrijedi za kolektiv jednako kao i za pojedinca. Upoznajmo sami sebe. Tamo gore su radili ozbiljni povjesničari umjetnosti, vaši bivši studenti, Tomislav Galović, Trpimir Vendrić, povjesničari, pardon. Tu su radili povjesničari umjetnosti, tu su radili povjesničari književnosti, religije i tako dalje. Više od 100-tinjak stručnjaka sa artefaktima iz 50-ak zbirki diljem Hrvatske. Dakle, moja bi bila prva preporuka u principu bilo moraš obići 50 zbirki da bi vidio ovo što je. Mislim, tako je, na jednom mjestu vidiš mislim što bi zapravo morao tražiti po cijeloj Hrvatskoj. Gledaš samo u slikama, udžbenicima, a sve je tamo. Ne? A osim toga imaš jedan scenarij, on može biti pun rupa, može biti sa manje rupa, ali imaš jedan scenarij koji pokušava obuhvatiti to i dati neke naglaske, kao ono kad sam rekao recimo da hoćemo da ljudi po izlasku s te izložbe povežu činjenicu da su Slaveni po prvi put vidjeli pismo kad su vidjeli onaj latinski rimski natpis, da su se u renesansi Hrvati opet vratili tome, mislim kao i cijeli humanistički pokret u Europi, da su završili s tim latinskim u 19. stoljeću. Dakle, neke konstante civilizacijske, ko što Neven kaže, mislim došli smo na jedan prebogat teren i koliko god je on bio, dakle tamo podnio invazije i Gota i poslije Avara, mislim Slavena, to je i dalje ona baza na kojoj je nastala ne samo hrvatska kultura, već čitava europska kultura. Prema tome mi govorimo i o povijesti Europe na neki način u toj izložbi. I moramo ih, to sam te pitao prije početka emisije, teško je zavjerovati da će se produljiti rok. Ona je već sad produljena jednom, je li tako? Da, ja mislim da je to teško vjerovati, ali ako pohrlite gore, ako vide da je svaki dan puno, možda se i to dogodi. I to dogodi, ok. Neven, imamo li još to za kraj, kratko? Samo se pridružujem tome da pozivam ljude da pogledaju izložbu. To je bila ideja cijele emisije, zato sam htio. I makar se ne u svemu slagali, ali vi slažemo se da je treba posjetiti i na kraju ove emisije koja se emitira na lokalnim televizijama, pozivamo vas da nas nastavite pratiti naravno i na YouTube kanalu Špice s Macenom. Tad idemo s ovim drugim dijelom emisije koji je uvijek nešto opušteniji, jednako zanimljiv. Jednim klikom pretplatite se na kanal kako bi gledali sve nove epizode podcasta. Gledamo se za 7 dana.
Dobrodošli u drugi dio podcasta. Sad ćemo malo pričati o tome tko su naši gosti, a više o njima saznajte na našem blogu, tako da kamerom mobitela skenirate ovaj QR kod koji vidite na ekranu, otvorite link i čitate onda o tome tko je profesor dr. Neven Budak. Dakle, umirovljeni profesor Filozofskog fakulteta. Što ste rekli, smijete sad ima titulu? Pa ja mislim po sadašnjem zakonu da ne smijem se nazivati profesor doktor Neven Budak, nego doktor Neven Budak, diplomirani profesor. Ok. Dakle, zapravo sam otišao u mirovinu sa Filozofskog fakulteta u Rijeci, sveučilište u Rijeci, tamo sam bio zadnje 2 godine, ali 42 godine prije toga sam bio na Filozofskom u Zagrebu. Tu ste bili dekan, ne? Bio sam i dekan u 2 mandata, bio sam svašta, ali uglavnom, dakle, bavim se srednjim vijekom, to je glavna tema. Koje bi to bilo razdoblje? Znači, čisto, ovdje pričamo ko na kavi, pa zato moram pitati ove detalje. Da. Dakle, sad bismo mogli povesti raspravu o tome kad počinje srednji vijek. Ali u grubo, ali to ono grubo, razdoblje gdje nema podataka, gdje malo znamo to. Pa sad ne, dakle, srednji vijek je razdoblje od 1000 godina, dakle, recimo od 6. do 16. stoljeća. I sad naravno u ovim kasnim stoljećima ima već puno podataka, ima puno sačuvanih izvora, ali kad govorimo o recimo 6., 7., 8. stoljeću, to sa pravom nazivamo mračnim stoljećima, ne zato jer je bilo nešto posebno loše tada, nego zato jer malo vidimo, jer ima malo izvora, moramo se oslanjati na arheologiju recimo ili na povijest umjetnosti. Što se tiče toga čim se inače bavim se i ranim novim vijekom, dakle razdobljem 16. do 18. stoljeća. Rijetko imam izlete u noviju povijest, većinom kad se radi o recimo temama kao politika povijesti ili nacionalna memorija ili nešto tako. Ja, Ljubo, sve ću vas nešto pitati. Imali ste dobre komentare ovih dana, pa me zanima ona pozadina, jer ste dosta nastupili smirujuće, što mi je bilo jako drago. Jer malo ti smirujućih glasova, više lakše vikat, lakše polarizirati. Dr. Dino Milinović, povjesničar umjetnosti. Ja se nadam da ja nisam vikao i da sam... Ne, bilo je pristano, bilo je sve okej. Tome. Ali volim žustru raspravu, recimo, i mislim da prije nego što kažem... Pa zato to ljudi gledaju, zato radimo ovaj format, jer ovaj format, kad imate dvoje ljudi koji znaju, super je što ste bili različiti, jer ti si apsolutno poštivao povjesničarsku struku tu, ti si povjesničar umjetnosti, rekao, znam, ali evo, vi ste tu doma, pa ću vas pustiti. Znači, bilo je nešto čega nedostaje u društvu, više ovakvih razgovora. Pa i kao prvo to, evo, primjerice na javnoj televiziji se nisu sjetili organizirati ovakav jedan razgovor. Nije otvoreno, njima je dovoljno uzeti izjavu, mislim, pa onda kao da si s time, s te 2-3 rečenice ispunio svoju zadaću. Prema tome, nama treba više ovakvih razgovora, ali zato zahvaljujem Krešo na ovoj inicijativi. Nama općenito u društvu treba više razgovora. Onda bismo došli do toga da smo malo smireniji u tim razgovorima. Dobro, mi jesmo strastveni nekako, mi se inatimo često. Mnogi se inate, mislim, pa onda kažu, mislim, ne, onaj nije postojao, mislim, samo zato da bi se inatili. Ja? Ali, evo, mislim, htio sam reći, mislim da je ovakav format emisije, stvarno, uživanje, sudjelovati u njemu. A što se mene tiče, ja imam malo raznoliki put od kolege Budaka i ja sam od nedavna u mirovini, dakle, kao redoviti profesor na odsjeku za povijest umjetnosti. Isto na Filozofskom fakultetu, sveučilište u Zagrebu. Ja sam tamo došao 2001. godine, do tada sam proveo 10 godina u državnoj službi. Otud se mi znamo. Što od Ministarstva informiranja 1991. preko Ministarstva vanjskih poslova, tajništvo, odnosno bio sam tajnik u Komisiji za UNESCO Hrvatske. Onda sam bio i u Parizu 2 godine veleposlanik prije nego što se ukazala prilika doći na fakultet koju nisam htio propustiti i tako sam od 2001. na fakultetu. Ali isto tako paralelno vozim onaj književni slalom, odnosno mislim da nakon 5 romana i par dramskih tekstova smijem reći da sam ne samo povjesničar umjetnosti nego i književnik. I tu jedna dodatna, recimo, strast za neke povijesne teme. Jer... Ovo što si rekao, ovo meso, da se ove suhe činjenice... Evo samo jedan primjer, ako smijem. Dakle, povijest što se činjenica tiče, u nekom trenutku te dovede u slijepu ulicu. Ja imam divan primjer koji moramo spomenuti. Amijan Marcelin, govoreći o vladavini Konstancije II, kaže da je u Splitu neki rob Danus ukrao grimizni plašt sa groba, odnosno sa sarkofaga cara Dioklecijana.
to spomene ovako u jednoj rečenici. To je jedan od njegovih dokaza da kako, mislim, za okrutnost Konstancije i tako dalje. I sad se ti pitaš, čekaj malo, zašto je on tu rečenicu spomenuo? Zašto u idućoj rečenici glavni onaj inspektor toga vremena, prefekt, taj Rufin, dolazi u Dioklecijanovu palaču u Splitu. I tu si pred zidom, to je naš kolega Joško Belamarić puno puta dakle, o tome i pisao i pričao, ali tu si pred zidom i zapravo ti ne preostaje drugo nego krenuti u neku književnu avanturu da razriješiš to pitanje. Evo, to je samo jedna od tolikih tih točaka u povijesti o kojima bi se dalo pisati knjige, praviti filmove. Mi to malo radimo. Samo da se nadovežem na to, nije Dino jedini koji to radi. Ja sam objavio 2 knjige pripovjedaka iz srednjeg vijeka. A to nisam znao. Upravo iz tog razloga da kažem ono što ja mislim kako je moglo biti, ali ne mogu dokazati jer nema za to izvora. Da, to je sad ova priča o kraljici koju ste spominjali sad kad ste gostovali u Nedjeljom u 2. Pa ne, dobro, to je... Tu postoji fragmenti, ali postoje različite tumačenja, tako? Različite mogućnosti čitanja. To je nekoliko komada kamena, sad je pitanje kako ćete ih spojiti. Ali to je onda to. Vi to proučavate, radite... To je pravi povjesničarski posao. Ove priče su bile tako da si dam oduška, dakle da prikažem te neke likove iz hrvatske rano-srednjovjekovne povijesti, kako ja mislim da su mogli izgledati. Da, ali ja mogu, ako mogu prijeti malo ću privatizirati, pa evo vi komentirate kao gost, s ove strane. Mi smo bili ti, kad je Nino spomenuo Ministarstvo informiranja, mi smo u ratu vidjeli to nastajanje imidža države i gdje smo shvatili koliko je sve bilo krhko. Dakle, prvo kako su nas pokušavali uništiti, da ne dođemo do priznanja, i onda kako smo se borili i gradili to priznanje. I mi uvijek osjećamo da je nikad nije dovoljno ponavljati, dakle da izložba čak i u ovom smislu ima tu potrebu, ajmo još učvrstiti, ponoviti lekcije iz povijesti, ponoviti ono što smo možda zaboravili, jer završili smo rat. U ratu smo znali sve. I povijesni, i datume, sve, jer je to bio ko onda svojevremeno protiv Mađara. Svaki argument je bio da ti kaže mi smo takvi, mi smo ovdje oduvijek smo bili i Ustav 74. Pa ne znam što dalje. Znači lovili smo se za svaku, znači povijest se ponavljala, kao u 19. stoljeću ponavljalo se i u Domovinskom ratu, da smo se lovili za svaku najmanju činjenicu koja nam je davala argument da opravdamo zahtjev za suverenom državom i dok nije došlo priznanje. I nekako imamo dojam da dio ljudi, zato kažem možda smo mi zaraženi, zato hoću vas kao nekog sa strane, mi smo bili u toj bitci i onda nekako smatramo da se treba to nastaviti, a ljudi imaju dojam da kad se dobije država da treba stati. I mislim da je tu bio taj problem s Danom državnosti. Dan državnosti se peglo godinama i toga je Tuđman peglo. Ok, formiran je sabor da taj dan, ali ga je peglo i ostaje u svijesti ljudi i obilježavao se. Onda kad se promijenilo, ljudi nisu mogli napraviti tu poveznicu s novim datumima, makar su i oni bili povijesno temeljeni, sve prijedlog je bio korektan, ali nije se mogla napraviti ta životna poveznica. Onda su morali ljude stavite zastave, nije ljudi shvaćali da je to dan kad se, mislim, meni je nešto slično sa Tjelovom, recimo, koje nije se Tjelovo tradicionalno kod nas bilježilo kao nije kao u njemačkoj tradiciji, kao Njemci se spremaju, sad smo se, mislim, meni žalosno da se Tjelovo spremamo ne iz te tradicije, nego kad je slobodan dan, jer znamo da je neki slobodan dan koji uvijek se mijenja, ali praktično kad gledamo te mlađe generacije. Znači, morate cijelo vrijeme ponavljati te nekakve lekcije, i bilo kroz priče, bilo kroz izložbe, Pa naravno, mislim, morate ponavljati i zato jer ljudi zaborave to što su učili u školi, dakle nemaju pojma o svojoj povijesti, tako da treba ponavljati. Ja nisam apsolutno bio protiv ove izložbe, da pače. Složili smo se tu, ne? Ono što mene samo na cijeloj toj obljetnici smeta, to je da se stvara dojam kao sve je počelo prije 1100 godina. A nije, počelo je ranije. Ne, kolokvijalno, to sam isto shvatio da ljudi kažu 1100 godina Hrvatske države. I sad mi sami sebi zapravo skraćujemo našu povijest i to za jedno bitno razdoblje. Ako nam Mađari dobro zaprijete, produljit ćemo za tih 80 godina. Tomislav je riješio taj problem. Ja bih rekao da ovdje govorimo o još jednoj dimenziji više. Kad smo govorili o izložbi, možda nije bilo vremena naglasiti da je to jedan humanistički projekt, humanističkih disciplina. Ja mislim da naše srodne humanističke discipline znanosti jednostavno moraju više surađivati, jer kroz povijest umjetnosti recimo ima naviku sagledavanja stvari u kontekstu. Ja znam da i povjesničari to rade, ali povjesničar umjetnosti ima predmete, mislim, koje mora smjestiti i o kojima razmišlja u kontekstu vremena.
I zato je recimo suradnja povjesničara i povjesničara umjetnosti dobra. Pa onda imamo, mislim da kako povjesničare književnosti koji nam mogu smjestiti, mislim, jednoga Marulića ili koga god ovoga već u kontekst, dakle, takve priče o kraljevstvu, jer sve to ima jednu posebnu vezu. To je dakle jedan veliki humanistički projekt. Zašto je to danas važno? Kad smo rekli 40.000 ljudi. Znate vi koliko je ljudi došlo na izložbu 1982. godine Riznica Zagrebačke katedrale? 170. Prema tome, o čemu mi govorimo? Mi zapravo na neki način, i to ponavljam već dugo vremena, mi smo u ulozi prosvjetitelja, ponovo. Kao što su bili ovi naši preporoditelji u 19. stoljeću. Oni su izdavali knjige u tiraži 300 do 500 komada. Toliko mi izdajemo knjige sada, u istoj tiraži. Mi imamo istu ulogu i ova izložba je zapravo, mislim, dobrim dijelom pedagoška, edukativna, ne u onom, da kako, grozomornom ovoga smislu ovoga te riječi, već zapravo treba ljude podsjetiti, mislim da se treba s tim stvarima baviti. Pa ćemo onda doći do razgovora, pa ćemo doći do toga da neke stvari vrtimo, pa ćemo onda doći, mislim, do nekakvih vrati u koje će se otvoriti, mislim, neki prozor će se otvoriti, dati nekakav novi smjer tumačenja. Ti razgovori su važni, ali te razgovore treba omogućiti, kao recimo naš razgovor tu, ali takvih razgovora ima vrlo malo, to je ono što smo rekli. Prema tome, to je jedan projekt koji ljude treba odvojiti od stolice, treba ih odvojiti od pametnog telefona, od Googlea, mislim, i reći, mislim, ok, ajde, mislim, prošeći i probaj spojiti, mislim, ove trigonometrijski, mislim, te 3 točke, mislim, šta ćeš iz toga zaključiti? A za one koji se neće dići iz stolice, za njih smo radili film o Tomislavu. Dakle, Dražen Klarić... Zar nije sad, je li izašao, je bila premijera, ne? Da, bila premijera. Dakle, u sklopu isto ove proslave, ove obljetnice. Dražen je glumio čak, neko ima statisti. Da, svi Večernjakovci su glumili. Krešo je mogu, goćo. Ali, dakle, to je film koji zapravo na jedan popularan način prikazuje tu hrvatsku povijest u vrijeme Tomislava. I to je isto jedan način kako doprijeti do ljudi. Ali sam čudi me da baš Hrvatska televizija nije emitirala Hrvatske kraljeve, baš u sada nedavno. Možda grešim dušom, nisam... Nedavno su bili. Onda je bilo, onda ne gledamo svi nužno ovu linearnu. Da, ali to ne može zamijeniti jedan razgovor poput ovoga. I trebalo biti više i meni je čisto dobro, ok, pričamo, zato mi pričamo tu i zato smo gledani, zato će ljudi puno komentirati. Ali mi ne bismo htjeli izgubiti javnu televiziju, jer po meni javna televizija, mislim, zapravo ono, mislim, što svakoj ovoga naciji treba. Ali meni je bilo zanimljivo da je, kako Aco ima dobar instinkt, dakle mi smo zvali prije, ali onda je Aco išao i jednostavno snimio je prije emisiju, jer mi smo se dogovarali na 2-3 tjedna kad ste vi mogli prije. Imaš krticu. Nemam. Ali mene ste zvali kasnije. Je vas kasnije, ali da. Onda smo, ok. Ali zvali, ali ste vi ono jednostavno snimili, nebitno. Ali hoću reći, dobro je da se ipak i gure, tema probija, dakle o temi se priča. Ja ću vas zloupotrijebiti za par detalja, s obzirom srednji vijek i mitovi. Dakle, ima neke poveznice sa kosovskim mitom? Je li isto tako, mislim, da li ovi naši mitovi isto imaju neku ulogu kao što imamo kosovski mit u izgradnji tog mita o srpskoj državi i svemu? Dakle, jer u principu isto za kosovskoj bitci znamo jako malo. O kosovskoj bitci znamo jako malo i u principu mislim danas povjesničari zapravo misle da ta bitka nije završila srpskim porazom, nego nekim egalom. Naime, poginuli su oba vladara su poginula, to je već samo po sebi kao znak gubitka bitke. Osim toga, kralj Tvrtko koji je poslao tamo svoju vojsku u pomoć je izvijestio Firencu u jednom pismu da su se njegovi vratili iz pobjedonosne bitke. Dakle, on je mislio da su bitku dobili. Sad može biti da su njegovi otišli možda prije kraja, pa nisu znali kako je to bilo, ali nebitno. Dakle, formiran je taj kosovski mit unutar Srpske pravoslavne crkve, koji je imao svoju funkciju. Zato je Vuk Branković prikazan tamo kao izdajnik, makar vjerojatno nije bio izdajnik. Dakle, to je bilo sredstvo političkog obračuna. Ne? Mi tu vrstu srednjovjekovnog mita nemamo, takvoga, ali imamo slični, a to je taj o smrti kralja Zvonimira. Uh-huh. Dakle, izvori koji su neposredno nakon Zvonimirove smrti govore o tome da je umro. Ne spominje se nikako ubojstvo. Tek od 14. stoljeća nadalje imamo taj mit o tome da je on bio ubijen
I sad se postavlja pitanje zašto je taj mit nastao. On je vjerojatno nastao, ja pretpostavljam, dakle, unutar roda Šubića, koji su u jednom času zapravo ovladali Hrvatskom gotovo kao samostalni kraljevi. I onda su valjda trebali neko objašnjenje, možda čak u trenutku kad su već bili u silaznoj putanji, kako to da Hrvati ne mogu imati kralja od svog jezika, kako kaže, dakle, svoje nacije, nego moraju imati nekoga tamo koji sjedi u... Dobro, ali uvijek imamo, znači, dnevno političku nekako imamo... Naravno, pa ti mitovi su uvijek imaju političku funkciju. Čak i kad su vjerski, i opet i to ima političku funkciju. Ali dajte nam sad još samo, evo, Dino, pa samo da objasnimo, dakle, već kad ste spomenuli Šubić je ostalo 1102. Znači ulazimo mi u uniju sa Mađarima, ali tako? Ali Hrvatska može biti samo jedan kralj, to je to pitanje, mogao je biti samo jedan kralj, ali Hrvatska cijelo vrijeme zadržava svoje institucije, znači i sabor i tog bana, ali tako, zato imamo specifičnost bana koji je bio kao potkralj. Kako bi to preveli povijesno? S čime bi se usporedilo? Dakle, on je bio predstavnik kraljevske vlasti u Hrvatskoj, dakle bili su različiti banovi u različita doba, bio je primorski ban, pa je bio hrvatski ban, bio je slavonski ban, jer je Slavonija bila zasebna cjelina u odnosu na Hrvatsku. I ti banovi su zajedno sa saborima, i sabori su kontinuirano postojali, oni su zapravo bili nekakav garant te hrvatske državnosti u onom obliku u kojem je ona mogla postojati unutar te velike zajednice, jer moramo imati na pameti, neki inzistiraju na tome da se govori Hrvatsko-Ugarsko kraljevstvo kao da to daje neku važnost Hrvatskoj. Ne? Hrvatska je bila veličine jedne županije u Ugarskom kraljevstvu. Dakle, Ugarsko kraljevstvo je bilo ogromno, daleko veće od današnje Mađarske, jer je obuhvaćalo i Slovačku i dobar dio Rumunjske i Austrije i Ukrajine. Dakle, bilo je jako veliko. Ne? Unutar toga Hrvatska je bila mala, ali dakle, mi stvarno moramo biti zapravo jako ponosni i diviti se tom plemstvu koje je uspjelo održati taj kontinuitet državnosti kroz sva ta stoljeća. Kontra Turaka, kontra svega. Kontra Venecije, dakle, veliki dio. To je možda malo, mi je isto na izložbi falilo, ima ona dvorana gdje se govori o renesansi, renesansnim postignućima, jako lijepa, ne? Ali se zapravo, čini mi se, ne naglašava da je to bilo unutar Mletačke republike. Dakle, to je bilo područje Hrvatske kako mi to danas gledamo, ali u to doba je to bila Mletačka republika i upravo zahvaljujući tome što je Mletačka republika sačuvala sve te priobalne gradove od Turaka, se uspjela razviti ta renesansa kod nas. Dakle, i to neki puta zapostavljamo. A onda posebno, moram reći, priznanje se mora odati ovima u Istri koji su održali identitet bez ikakve svoje državnosti, i oni su se tek institucija. Nakon Drugog svjetskog rata se vratila matici, što kažu. Jer kad gledao sam, bilo je komentara oko onoga je li Pavelić dao Dalmaciju, ko je dao Rapalskim ugovorima, što znači na kraju Prvog svjetskog rata, ali Istra nikad nije bila ni predmet. Italijani su nju smatrali svojom u toj podjeli. I ona se tek onda 45. vraća kao u Jugoslaviju i to oni su zbilja izdržali, ali jadni i drugi Italijani i Hrvati svašta su tamo prolazili. Ti si još nešto htio reći? Ma, zapravo puno toga što je Neven spomenuo, to je toliko bogato zapravo da bismo mi sad mogli cijeli dan o tome pričati. Ali recimo kad smo Istru spomenuli, ima onaj divan humski triptih Antona Spadove, dakle čovjek prvo pomisli na talijansku Padovu, ne, to je malo mjesto u Istri. Slikar, relativno dobar slikar koji oslikava jedan oltarni triptih. I onda pop Andrija Prašić ja mislim da je vezano za Hum, dakle humski triptih, Hum, dakako, u jednom natpisu na glagoljici ispod toga navodi kako je on naručio sliku za oltar od slikara, kako je obnovio zvonik. I sad čovjek stječe dojam, to je sve početak 16. stoljeća, stječe dojam jedne male idile unutar jedne Europe koja je sva u ratovima, da bi onda na kraju završio sa rečenicom: sve sam to učinio u godini kad je sultan Sulejman veličanstveni poharao čitavo Ugarsko kraljevstvo. Istra nije ostala pošteđena od toga, dakako. I međutim, ovo je lijep primjer te Istre koja živi i u konačnici, mislim, dakle, glagoljaška tradicija, gore u Primorju, mislim, onaj dio između Senja, Modruša, Krka, dakle, ona koji gospodare Frankopani, i u Istri je toliko prisutna da je zapravo taj identitet vrlo jasan. Vrlo jasan i ja mislim da
je trebalo se prilično pomučiti na neki način to izbrisati iz ovih dnevnih političkih razloga. Ali samo ako smijemo se vratiti na ovo što je Neven lijepo rekao, te velike plemičke obitelji doista drže oni su ona politička nacija, kako povjesničari vole reći, mislim, oni drže jedan kontinuitet. Meni se čini da je jedna od važnih stvari na ovoj izložbi je ostaviti, odnosno ljude na neki način suočiti sa nečim što je fragmentirano, ali ipak ostavlja dojam kontinuiteta. Kada Šubići eksploatiraju ovu Zvonimirovu kletvu, to nije jedina stvar koju Šubići, mislim, imaju zajedničko sa Zvonimirom, tako oni tvrde. Pavo Šubić kaže, pokopali smo ga, on je pokopan gore na Bribirskoj glavici, to je njihovo središte, u crkvi Svete Marije, koja ima prekrasne elemente gotičke arhitekture, koja je jedina gotička arhitektura u zaleđu dalmatinskih gradova. To je, mora da je bio bogati dvor, jer tamo boravi najveći liječnik Europe i to par godina tamo za redom, prema tome biblioteka, raskoš i tako dalje. I ne samo to, ti Šubići onda, da kako Zrinski kao potomci Šubića, ima povelja kojom Leopold I imenuje Petra Zrinskoga za bana iz 1665. koja je poznata, nije to nešto što smo mi sada prvi put donijeli. Međutim, tamo kaže nešto što se meni učinilo izvanredno značajno. On hvali Petra Zrinskog koji je preuzeo bansku čast nakon smrti njegova brata Nikole. Kaže, ti si veliki junak, ti si borac protiv Turaka, zaštitnik kršćanskog svijeta, ti si dijete boga Marsa, sve oni uobičajeni atributi. I onda kaže na kraju, ti si nasljednik Krešimirov, kojemu je Zvonimir predao svoju krunu. To je carska kancelarija u Beču, Leopold I 1665. Tu Šubići, mislim, i ta njihov pokušaj da se afirmiraju u tradiciji onoga drevnoga kraljevstva, mislim, to je povijest. No? Ali to nas je održalo, to nas je održalo. Je, ali hoću reći, mi recimo te neke detalje možda nismo spojili onako i dali tome onaj značaj koji bi trebali imati, da kako da je svemu tome kraj 6 godina poslije, nakon što Zrinski izgubi glavu, Frankopan izgubi glavu, izgubili smo one velike plemičke obitelji koje su nosile. Ali onda je zanimljivo kako historiografija stupa na njihovo područje. Lučić, no? Pa onda Vitezović, Križanić, mislim, sve su to različiti problemi. Ali kad sam radio izložbu i kad sam morao, se susresti sa nekim materijalima koje sam prije možda i slabije poznavao, ja sam stekao dojam da je to 16. stoljeće, 17. stoljeće inkubator ideja, koje su možda megalomanske kao Vitezovićeva. Ali je nevjerojatno da na tom malom prostoru, 15.000 kvadratnih kilometara, imate, mislim, takvu cirkulaciju ideja koje su panslavenske, jugoslavenske. A inače, što se Kosovske bitke tiče, imate jedan pladanj, zlatni pladanj Horacija Fortece gore na izložbi. To je ujedno jedini rad toga šibenskog zlatara u našim zbirkama, u muzeju u Šibeniku, koji prikazuje nešto što ja mislim, barem nisam prije vidio, nije da sam se s time bavio, ali dovoljno znam da kažem da to nisam prije vidio, to su prvi prikazi Kosovske bitke. To su 3 prikaza Miloša Obilića koji ubija sultana, pomiješani sa onim drevnim rimskim junacima koji simboliziraju otpor neprijatelju i žrtvu za domovinu. I tu nastaje onaj, tu je i Pribojević, da kako sa svojom propovjedi, tu nastaje onaj jedan ciklus tih hrvatskih, bosanskih, srpskih kraljeva, mislim, koji će u konačnici, koji se praktički nastavlja na Dukljanina. A hoćemo riješiti onu dilemu oko Slavonije, Slavonskog kraljevstva, Slavonske Banovine, kako, što je, gdje je bio komentar da... Pa ne, ja mislim da je naša javnosti zapravo dosta malo poznato. Često se govori trojedna kraljevina, Hrvatska, Slavonija i Dalmacija, ali to je u vrijeme kad je ta kraljevina ili funkcionirala kao takva ili se nadalo da će se Dalmacija napokon priključiti. Ali malo ljudi zna zapravo da je Slavonija bila zasebno kraljevstvo. I na izložbi je tamo i grbovnica, dakle, kojom vladar dodjeljuje grb Slavonskom kraljevstvu, s time da onda opet ljudi ne znaju, ta Slavonija nema nikakve veze sa današnjom Slavonijom, ta srednjovjekovna Slavonija, njezino središte je bio Zagreb. Dakle, današnja sjeverozapadna Hrvatska je bila kraljevina Slavonija, koja nastupa kao zasebni entitet odvojen i od Hrvatskog kraljevstva i od Ugarskog kraljevstva. Neki puta pod hercezima, to su bili članovi vladarske dinastije, braća, mlađa ili sinovi vladara, oni vladaju svim krajevima od Drave do mora.
Dakle, na neki način integriraju Slavoniju sa Hrvatskom i Dalmacijom, ali zapravo to kraljevstvo ima svog bana, svoj grb, svoj sabor. I u 16. stoljeću, kad je Hrvatska jako izložena osmanskim napadima i kad je devastirana u velikoj mjeri, zapravo ta Slavonija postaje središte života onoga što će postati hrvatska nacija. Ali ti u Slavoniji sebe nisu deklarirali kao Hrvati. Oni su sebe kajkavskim jezikom nazivali Slovenci. U to doba se Slovenci ne zovu Slovenci, nego Krajinci. Dakle, postojala je razlika. I kada ovo plemstvo iz Hrvatske pred naletom Turaka, i ne samo plemstvo, nego i seljaci i građani, sele prema sigurnim krajevima, dolaze u ovu sjeverozapadnu Hrvatsku, nose sa sobom to hrvatsko ime i ti Slavonci postupno kroz 16. i 17. stoljeće postaju Hrvati. I tako zapravo Zagreb postaje glavni grad Hrvatske i ovo postaje hrvatsko središte. I lijepo je vidjeti, recimo kad gledate kroniku Antuna Vramca, varaždinskog svećenika, pisca iz 16. stoljeća, on o ovoj Hrvatskoj pravoj dolje ne govori ništa. Za njega onda gotovo da ne postoji i nazivate ljude Dalmatincima ako ih spominje. A onda u 17. stoljeću imate Jurija Ratkaja, jednog plemića lokalnog zagorskog, recimo tako, koji piše povijest hrvatskih banova i kraljeva i dakle tu već imamo jednu integralnu verziju hrvatske povijesti koja obuhvaća i jedno i drugo kraljevstvo. Ali vi ste to, mislim, gdje je tu bila sad razlika? Vi ste rekli da možda nije dovoljno naglašeno taj detalj ili to je bilo... Da, ja mislim da, meni na cijeloj izložbi nije dovoljno jasno prikazan taj kontinuitet kraljevstva. Pa i to su mi rekli veleposlanici, dakle da im je to bilo pitanje, ne znam kad si ih ti vodio, da im je to bilo pitanje da im nije bilo jasno, znači ovo funkcioniranje sabora, zato sam pitao, znači da su uvijek su sabori funkcionirali, te državne institucije su postoje svo vrijeme. Da, mislim da je tu trebalo dati veći naglasak na to da se to prikaže jasnije pa da se može vidjeti kako je to tako. Ja mogu reći u obranu, tamo ima puno tekstova koji su morali pomoći u uspostavljanju onih mentalnih veza između pojedinih izložaka, kojih je moglo biti toliko koliko je. Ima ih 400, mogli ih je biti dvostruko više, ali nije za to bilo prostora. Prema tome jedna redukcija je bila neminovna. Ja znam koliko sam se borio da imamo što više tekstova koji bi objasnili te mentalne veze. I ja mislim da je jednostavno nema dovoljno vremena da čovjek sve to pročita jer je jako gusto. Pa ovo što sam vam rekao, mislim koliko meni vremena treba da objasnim, dakle izložbu koju sam zajedno sa Vedrišem i Galovićem autor, to pokazuje mislim koliko je ona gusta. Ali tako da mi je jasno da se neko može malo izgubiti u tim stvarima, međutim odabir predmeta koje smo mogli tamo staviti, koje smo dobili smo skoro sve što smo tražili, je trebao na neki način ilustrirati te veze tog kontinuiteta. Recimo, to je moglo biti samo fototapeta, da kako onog natpisa kralja Kolomana sa crkve Svete Marije u Zadru, koji ga imenuje kao kralj Koloman, kralj Ugarske, ali ne samo Ugarske, već i kralj Dalmacije i kralj Hrvatske. Ili recimo 1527. Imamo jedan portret Ferdinanda Habsburškoga, novoga kralja, ispod kojega isto tako piše kralj Ugarske, Bohemije, Hrvatske, Dalmacije, i to portret našeg Šibenčanina, Rote Kolunića. Prema tome, tu su te nekakve sitne poveznice koje su bitne, koje čovjek možda ne može, recimo, u obilasku jednome. Ja znam, neki kolege su mi rekli da su po 3 puta išli gore, svaka im čast. Ali ima puno toga materijala koji smo nastojali povezati. Pa srećom da ga ima. Pa ne, apsolutno. Ja mislim da pače da ga ima puno. Ja mislim da za razliku od onih koji tvrde toga sve je nestalo ili ničega nema i ovo što smo danas razgovarali, vidi se koliko toga zapravo ima, samo neke od tih stvari jednostavno smo prisiljeni nadograđivati. Ja mislim da tu mislim imamo da, još posla. Recimo, ako povjesničar gleda tu izložbu, njemu tu možda ne fali, jer to sve zna, pa onda prepozna te artefakte koji govore u prilog kontinuiteta, ali mislim da jednog prosječnog čovjeka, ako hoće shvatiti kontinuitet kraljevstva, da se to možda trebalo malo drugačije. A imam jednu jako ozbiljnu zamjerku koja se ne tiče autora izložbe. A mi na kraju. Dobro, slušam. A to je dizajn tih tekstova legendi. Dakle, to je potpuno nečitko. To je primjer toga kad dizajneri se iživljavaju birajući fontove
koje nitko normalan ne može pročitati niti s naočalama, naslove koje stavljaju okomito umjesto vodoravno i to još ne ovo da ide odozdola prema gore, nego odozdola dakle morate ovako to čitati sa slovima koja se, dakle nema razmaka među riječima, slova su nečitka jer su tanke, recimo A ima jedan krak tako tanak da ga se ne vidi uopće, ne? Dakle to je nemoguće čitati. To je primjer toga, to naši dizajneri nažalost često rade da hoće dojam, a ne gledaju funkcionalno. Ali evo samo njima na neki način u obranu. Slažem se s ovim, samo moram reći da smo imali neobično malo vremena za tu izložbu, da smo scenarij za tu izložbu nakon što su nam ga naručili od strane Ministarstva kulture i medija, to je bilo od veljače prošle godine, praktički 6 mjeseci je bilo za nas, za napraviti, pripremiti, sabrati sve te predmete, dopremiti ih, a grafičari su imali praktički 9. mjesec do 16.10. kad smo otvorili izložbu za taj. I za to, i za katalog koji je vrlo lijep po meni, koji je itekako velik i složen, opet i zahtjevan, tako da evo dio toga sigurno otpada na ovu brzinu kojom se trebalo raditi. Mogli su manje razmišljati pa stavljati. Recimo ona divna izložba Pisana riječ u Hrvatskoj 1985. s kojom bih usporedio ovu po obimu, ja? I koja je ostala u jednom krasnom katalogu, mislim, koji sam baš za potrebe ove izložbe puno konzultirao, mislim, i stvarno stoji tamo i dalje 40 godina poslije kao pravi materijal. Nju su 3 godine radili. Ja, tako, svaka čast. Znači, pozivamo sve da dođe do 15. I za kraj nešto moderno. Mene ste ugodno iznenadili kad ste, to samo ću doktora Budaka pitat, kad ste nekako na pitanje ovih sadašnje pitanje oko ustašizacije, oko poziva za dom spremni, rekli da je apsolutno za dom spremni neprihvatljiv, mislim da je to svima znamo u sabornici, ali da ste rekli istovremeno da smrt, fašizmu, sloboda narodu isto ne očekujete u sabornici, jer su jedan i drugi buče neke svoje terete. I to je meni bilo iznenađujuće da se pokušava ipak pomiriti taj razgovor, jer ja mislim da kad se jedno isključuje, a drugo dozvoljava, da onda da dolazimo do toga da onda ovo drugo... Zbog toga sam dobio dosta komentara. Pretpostavio sam, zato vas i pitam. Pogotovo na određenim portalima, da ja izjednačavam za dom spremni i smrt, fašizmu, sloboda narodu. Dakle, apsolutno. Ne, vi ste jako precizno rekli, jedan i drugi imaju terete, nemojte ih u Sabor. Dakle, u Saboru se smrt, fašizmu, sloboda narodu, mislim da se ne smije koristiti u Saboru, jer je to bio potpis pod niz smrtnih osuda i za vrijeme Drugog svjetskog rata i nakon Drugog svjetskog rata, brojnih ljudi koji su bili nevini nego su stradali kao žrtve revolucije, jer je to bila socijalistička revolucija. Ali to ne znači da ja mislim da se taj pozdrav mora zabraniti, dapače, ne smije se zabraniti, jer u razdoblju narodno-oslobodačke borbe to je bio pozdrav pod kojim su ginuli i brojni Hrvati koji su se borili protiv okupatora i protiv onih koji su surađivali s okupatorima. Dakle, to se ne da nikako izjednačiti u potpunosti sa ovim za dom spremni. I bili ste tu dosta onako, ajme reći, mirni oko ustašizacije, znači koja je sad malo onako kao eksplodiralo, ali vi ste rekli ipak da vam se čini da možda previše dižemo viku oko toga. Ja mislim da čak i ovaj sad slučaj sa Dabrom ne govori o tome da je sad najedanput buknula ustašizacija. Naravno da je to tragično da jedan saborski zastupnik pjeva takvu pjesmu i da onda još objašnjava na način na koji je to objasnio. Ali rekao bih da smo ipak još od ustašizacije daleko. Dobro, mi bismo morali raspraviti što podrazumijevamo pod tim pojmom, ali ako govorimo o ustašizaciji, onda bismo očekivali ipak nekakve organizirane skupine, po mogućnosti u odorama nekim, imamo skeju, ali to je malo. Ne? Dakle, mislim da toga još nemamo, ali moramo biti svjesni toga da naravno uvijek postoji latentna opasnost. Ako ne reagiramo, može eskalirati kao u nekim drugim državama. Tako. Evo, Dino, imaš ti još to za kraj, jer ja sam sad opitao profesor ekskluzivno. Pa dobro, ja bih samo rekao da ja mislim da ova izložba pokazuje da ima toliko divnih primjera iz povijesti, primjera junaštva, primjera, mislim, dakle, žrtve za domovinu,
da jednostavno ne moramo se koncentrirati isključivo na razdoblje od 4 godine između 41. i 45. Jer kad čitate tamo onaj opis Ferenca Črnka, dakle opsade Sigeta, to je gotovo faktografski, mislim, jedan novinarski izvještaj čovjeka koji prati Zrinskog sve do onog posljednjeg juriša, onda ste dobili nešto, vidite, mislim, dakle, prepoznate Sinišu Glavaševića, mislim, u tome praktički. Dakle, ima toliko takvih primjera na koje se treba pozvati. Onda bih rekao da smo se trudili na toj izložbi dati glasove ljudima, od onih vladarskih isprava do recimo oporuke jednog sigetskog branitelja koji kaže, evo, ostavljam svoju mulu svoje teti tamo u Zagorju, idem za svojim gospodarom Zrinskim gore, jel? Dakle, ima fantastične stvari, da ne govorimo o pismu Petra Zrinskoga Katarini, koji je po meni jedan od najdirljivijih spomenika. Dakle, imamo toliko toga o čemu možemo razgovarati i na što možemo biti ponosni. I samo ću završiti s onim što je jedan stari grčki filozof Simonides rekao: za potpunu sreću čovjeku potrebna mu je domovina na koju može biti ponosan. Ja mislim da gore ima puno toga na što možemo biti ponosni. Kud boli kraj, kud boli poziv na izložbu do 15. ožujka je otvorena. Iskoristite onu priliku, imate i vođene ture, ali za njih treba rezervaciju napraviti ili zovite Dinar. Dakle, da, ti se rekao preko veze. Prvo krešu pa čovjek. Okay. Na kraju smo još jedne špice s macanom. Preplatite se na naš YouTube kanal, komentirajte, pišite što vas zanima i predlažite goste koji biste voljeli vidjeti u podcastu. Vidimo se na špici iduću subotu od 10 sati.